Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, prije svega, kao i uvijek, najsrdačnije vas pozdravljam ma gdje bili. Isto tako pozdravljam i mog najmlađeg pratitelja Frana i poručujem mu da dobro uči u školi. Danas vas, dragi moji, objektivom svoje kamere vodim kroz polu napuštena lička sela od Vrepca do Mogorića. Novom prilikom se želim iskreno ispričati izvjesnoj gospođi Gordani na katastrofalnom tonu, kako ga je ona nazvala na mojim video zapisima. Gospođo Gordana, ja neki studio, već sa opremom koju imam improviziram kako znam i umijem. Pa se ovom prilikom ispričam i svim mojim pratiteljicama i pratiteljima ako je ton stvarno tako loš, a ja ću se potruditi da takav ne bude. No krenimo mi kroz ova polunapuštena sela od Vrepca do Mogorića. Zapravo da snimim ova sela bila je želja jedne od mojih pratiteljica. Stoga se vozim uskom asfaltnom cestom kroz sela koja sam spomenuo. Tu i tamo iz grmlja stidljivo izviri i pokoja kuća. Zapravo po ovim šljivicima s lijeve i desne strane ceste nalaze se napuštena imanja. Tu i tamo mimoiđem se s pokojim automobilom. I evo nas pred selom Pavlovec Vrebački. I konačno malo uređenih imanja. Tu i tamo pojavi se koja ograda i za koje kuća.
Nova sela imaju i puno svojih zaseoka koje nisam uspio snimiti, jer to mi nije dozvolilo vrijeme. I evo nas, konačno Mogorić. I svi potoci i riječice koje su tekle s proljeća punim kapacitetom sada su presušili. Da, bilo je ovo do danas izuzetno sušno razdoblje. Zapravo su ovo prekrasni krajevi puni potencijala. Na mjesta su ovo za elitni seoski turizam, koji se danas toliko traži. Ispred mene se konačno pojavljuje momak koji džogira i to je konačno jedina živa osoba koju sam sreo na ovim prostorima do sada. Zapravo je tužno gledati ova imanja koja su zarasla u trnje i napuštena. I konačno ispred mene se pojavljuje centar Mogorića. Bilo je ovo očito viđenije ličko selo u svoja vremena.
Zastajem kako bi snimio jedno uređenije imanje. I konačno u šljivaru prekrasno stado ovaca. A čuva ga naša dobra poznanica, jer djeca su nam išla u isti razred. I tako, dragi moji, bila to još jedna tužna priča iz Like o polunapuštenim selima.